Volim se igrati s barbikama, volim se i malo odmarati, volim biti vani malo i volim malo šaha doma igrati. S Lijanom je jako teško, jer je teško pobijediti. Jako puno radi, puno vježba i trudi se. Sudjeluje na brojnim turnirima, osvaja medalje, pehare. Znao sam i da je višestruka prvakinja Hrvatske. Eto, ove godine je ponovila te sjajne rezultate i predstavljat će Hrvatsku na svjetskom prvenstvu u šahu u Gruziji. Sve je počelo ispod bakinog tepiha. Znači, baka je imala tu gumenu ploču, biti šahovsku ne, i uvijek je ravnala pod tepihom. Prvo dok sam bila kod bake, onda sam našla ispod tepiha jednu ploču i pitala sam kaj je to i onda mi je baka sve objasnila i onda smo počela malo igrati. Rekla je i mužu, veli, mala ti kuži šah, mogli bi ju upisati u neki klub. Onda sam doma s tatom vježbala, ali sam već i u vrtiću imala šaha. Čim sam naučila jer mi je bilo jako zanimljivo i onda smo doma trenirali s jednom malom pločom i onda sam se upisala. Brzo su prepoznali talent njezin, jer ona je praktički došla već kao gotov igrač. Vrlo brzo je krenula na prvo državno prvenstvo i evo, i odmah je došao prvi pehar. Za mene je šah igra mudrosti, natjecanje, znači suprotstavljanje dva protivnika. Ali često je to borba karaktera. Tko je uporniji, tko se ne predaje, tko ustraje. Volim šah zato jer razvija mozak. Ovo je kraljica i može se kretati svim poljima. Topovi se kreću ovako, možeju i tak i iza. Lovci se kreću po crnomu i bijelomu polju. Šah je izrazito stara igra, vjerojatno stara već oko 1500 godina. Iako se nekad igrala poprilično drukčije, nastala je u Indiji, u početku su igrala 4 igrača, pravila su bila drukčije, figure su bile drukčije. Iz Indije šahovska igra je prenesena u Perziju. U Perziji je svrha igre postalo matiranje šaha i sama figura pod nazivom šah je tamo razvijena, nastala, dodana igri. Kasnije se šah uz pomoć Arapa širi u Europu i osnovna pravila koje danas vrijede su formirana negdje krajem srednjeg vijeka u Europi. Za šah su zasluženi broj 1 tata, koji sam igra isto šah, da nauči, da može nju bolje naučiti. Prvo se smirim, samo si poravnam figure da ne bi slučajno tak, pa si poravnam i samo igram pametno, razmišljam da lakše pobijedim. Jer dok razmišljaš dobiš plan i onda jako lako pobjediš. Dobila je samopouzdanje, sigurnost, dobila je puno iskustva, logičkog razmišljanja. Na turnire vodamo skoro svaki vikend, tako da slobodnoga vremena. Evo jučer cijeli dan, od 9 ujutro do 7 na večer ih nije bilo. Cijeli dan, ja. Cijeli dan. Dok idem u školu i onda još na trening mi nije baš dobro jer onda umorna dođe iz škola. Ako sam popodnula, onda imam sam 5 minuta da se odmorim i onda odmah šah. Mislim da ona jako voli šah i tu svoju ljubav i strast je prenijela na druge učenike. Da, učila sam svoju prijateljicu, a ona se sad i upisala u školi. 2 sam ih učila. I ove godine smo sudjelovali na županijskom natjecanju u Štrijovi i osvojili smo sjajno 3. mjesto. I Lijana je zapravo jedan od razloga našeg uspjeha. Ona je pobjedila u svim svojim partijama. Najviše volim igrati s jakim protivnicima
zato jer dobim iskustvo. Lana i ja smo sudjelovali na turniru u Trogiru na državnom prvenstvu. Ako pobjedim sam prva do 8 godina, a ako izgubim onda bye peharići. U kategoriji koji sam se natjecala do 8 i do 9, a do 8 sam bila prva i treća do 9. Pripremala sam se tako da sam s tatom igrala, da sam na tabletu igrala i da sam hodala na trening. Bilo mi je drago da sam uopće uspio doći tamo i nije mi je bilo važno koji sam bio, jer sam bio prvi puta. Učimo je da je skromna, da ne podcjenjuje nikad igrača, da uvijek igra najbolje kaj može, nek dobro razmisli, da nek ne žuri, osim ako nije brzi šah. Ovo postignuće s Trogira nismo uopće niti svjesni toga. Onda Vodice, trostruka prvakinja 2025. još ne možemo vjerovati, jednostavno. Pehara imam 5 ili 6, a medalja 19. Lijana je dobro bilo igrati šah, puno put sam izgubio i jedan put pobjedio. Zato jer sam upustila. Pustila sam mu zato jer mi je malo dosadan u školi, zato jer stalno mi je smiješan i htjela sam mu pustiti nek se hvali. Na prvom mjestu zdravlje. A drugo, želimo da je dobro odgojena, da poštuje starije od sebe i da je jako uspješna u šahu, kao i u školi. Za Lijanu želim da ostane tako strastvena i da dalje tako voli šah, jer mislim da uz tu ljubav koju sada ima i strast da će postići značajne uspjehe. I nadam se da će doprinijeti još boljem uspjehu naše ekipe sljedeće godine. Nadam se da će Patrik biti član te ekipe, zapravo vjerujem da će biti. Nastavit ću igrati šah da bi mogao postići veliki uspjeh i ići u druge države. Bila bi kraljica šaha. To znači da sve znamo o šahu i da jako dobro igram i da uvijek puno pobjeđujem.